Ja sam Boško Maksimović, profesor pravoslavne vjeronauke u srednjoj školi u Brčko distrikta i rado sam za učešće u ovom projektu koje svaka vjerska zajednica svakako pozdravlja, pogotovo kada se radi o pomirenju, o suživotu, o življenju, o životu. Jer živjeći jedni sa drugima mi ispunjavamo i volju Božiju. Kako kaže i sam Gospod naš Isus Hristos, ljubite bližnje svoje kao i same sebe, to je vrhunac ispunjavanja Božije zapovijesti o ljubavi, jer i sveti vladika Nikolaj Velimirović, jedan veliki svetitelj pravoslavne crkve, kaže vidim brata svoga, vidim Boga svoga, mi u drugom taman bio i sasvim druge vjere, vidimo bogoliko biće koje je predmet naše ljubavi i koje je predmet koji treba da ukrasi subjekt zapravo, koji treba da ukrasi naše življenje ovdje na zemlji, u ovom društvu, u ovom istorijskom kontekstu, da zajedno stvorimo nešto što će biti dobro za buduće generacije, što smo možda dočekali mi mladi da je na jako nezavidnom položaju. Stoga svakako ja kao pravoslavni vjeroučitelj mogu samo da pozdravim i uvođenje vjerske nastave u školski obrazovni sistem i da kažem da vjeronauka svakako ima svoj ogroman i pozitivan doprinos u izgradnji jednog boljeg društva i čovječnijeg.